Znalo se da imam lijep glas, ali da bih se bavio pjevanjem i glazbom, to nisam nikada pomislio. Tako o sebi i svojim počecima govori albanski bariton Patrik Andreja. No sudbina je, kaže reporter Mario Beganović, tom rođenom Puljaninu namijenila upravo glazbu i pjevanje. Patrik studira solo pjevanje na Muzičkoj akademiji u Puli. Roditelji Vilma i Franjo, cijenjeni istarski Albanci, dali su mu blagoslov da umjesto u očevoj zlatarskoj radionici životni put gradi uz note i pjesme. Iako je na početku pjevačke karijere, pogled mu je usmjeren prema pozornicama koje smatra svojim drugim domom. Nalazimo se ispred Muzičke akademije gdje djeluju 3 odjela, odjel za klavir, odjel za harmoniku i odjel za solo pjevanje. Ja se nalazim na odjelu za solo pjevanje, student solo pjevanja. Tu imam predmete solo pjevanja i korepeticije. Korepeticiju ću imati sad uskoro za 20 minuta kad dođe profesor. Dakle, predmet gdje izvodim program, gdje me profesor prati na klaviru i daje mi sugestije kako trebam izvoditi taj program. Uvijek se znao da imam dobar glas, ali nikad bavit će se Patrik glazbom, nije nikad. I onda, jedan dan došao sam doma, kraj 8. razreda, bio dječji na upis. I ja kažem roditeljima, kao, da li biste mi dali blagoslov da se ja bavim glazbom profesionalnom životu? Oni su me podržali, dali blagoslov, zašto ne, podržat ćete uvijek. Glas je sigurno bitan jer to neko ili ima ili nema. To se ne može naučiti, to je nešto s čim se čovjek rodi. U klasi sam profesorice Marije Kuhar i za sad mi je vrlo dobro, ali u studentskom smislu još sam beba, prva godina i u pjevačkom smislu treba vremena. Treba proći neko određeno razdoblje, pogotovo kod nas muškaraca treba proći jedno veliko razlog da bi svi mi mogli stasati u nekog pjevača konkretno. Dolazim iz albanske obitelji. Moji roditelji potječu sa Kosova, gradovi Peć i Đakovica. Dolaskom ovdje 60-ih mama i tata 70-ih godina nastanili smo se ovdje i počeli živjeti. Imam još 3 brata koji također žive ovdje i Pulu prihvaćamo kao svoj grad. Najveći nastup koji sam imao je bio taj u Lisinskom. Dakle, svim nama pjevačima je stvarno jedna čast pjevati u takvoj dvorani, najboljoj dvorani u Hrvatskoj. I stao sam na scenu sa jednom od najboljih hrvatskih opernih pjevača, sa sopranisticom Kristinom Kolar, inače prvakinjom Riječke opere. I na klaviru nas je pratio profesor Vladimir Babin, profesor na Muzičkoj akademiji u Zagrebu i tu djeluje u Puli kao i u Rijeci. I to mi je bilo za sad onaj vrhunac koji sam ostvario u mojoj karijeri. Kad ljudima kažem da se bavim pjevanjem, ljudi nekako olako shvate da je pjevanje neki posao koji se samo izlazi na scenu, stanem, otpjevam i izađem. Zapravo, prije toga svega što se treba desiti je velika priprema, pogotovo u našem ovom klasičnom svijestu, je da bih ja izašao na scenu mora postojati jedna određena priprema, ovisi šta se sprema i za koju prigodu. Ali treba za svaku prigodu pristupiti vrlo profesionalno. Svaki pjevač mora biti svjestan da je glas nešto što svaki dan koristi. Bilo u govoru, bilo u pjevanju. I moramo biti svjesni da se taj glas i troši. I da ga moramo održavati svakim danom, pogotovo mi pjevači. I mami i tati se mogu zahvaliti za takav gen što imam što se tiče muzike. Jer uvijek se u našoj kući i pjevalo i sviralo
I to je sigurno velik utjecaj da se ja razvio takvom putanjom, s tim da sam ja prešao u profesionalne vode. Edhe familja jeme, edhe familja e burit kanë knuen në korin e kishes, si në Gjakov, si e në Pej. Patrik i ka marrë shumë se në shtëpinë e jonë gjithmonë knohet, si për ditëlindje, si për festa, për gjithmonë është shumë hareshëm. E Patrik i ka marrën prej familjes. Nakon silnih nota kojeg slušam u gužju, na probama, lijepo je doći ovdje do mora i slušati ovakve note. Djeluje inspirirajuće, opušteno. Mogu promisliti općenito nešto o životu, o glazbi, mogu razmišljati puno više, o mojim planovima. I bilo je to sve u ovotjednoj Prizmi. Na programu smo ponovno iduće subote u isto vrijeme. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.